Došli smo iz Sazina, znači cijeli kanton, naši dolazi noćas. Inače, moja raja dolazi sve iz dijaspore. Teško je jer je uklopilo se u radne dane da ne mogu ljudi stvarno dobiti slobodno vrijeme. Tako je kako je, za sada ćemo vidjeti. Znači dolazi cijeli kanton, naš Bihać, Sazin, da ne nabrajamo cijeli kanton, ako boda iz Sarajeva ljudi će doći, cijela BiH ja znam da noći tu. Sad je očekivanje 10.000 što se kaže po novinama, ja očekujem i veći broj, ali glavno ćemo napuniti mi taj stadion i noći će biti slavlje večeras u Litvaniji. Ja bi samo, nadam se, neće biti puno alkohola za ovaj dan i volio da svi se u miru i veselju vratimo u Bosnu, živi, zdravi, da ne bude saobraćajki jer je stvarno ogromno danas bilo saobraćajki na cestama, vjerujte, to je nenormalan broj jer ovdje svakako se vozi. Znači, jedino što želimo našim navijačima da se sretno i u miru i rahatko vrati kući svojim familijama, porodicama i da proslave ovaj Bajram s najljepšim poklonom. Kao prvo želim čestitati svima Bajram Šerif Mubarek Olsun, svima našim navijačima koji nisu danas uz nas. Iako smo mi najvjerniji smo došli tu i prevoziš te velike kilometre. Ipak nismo ni na Bajramu uspjeli, ali eto, Bog će nam oprostiti. Ipak danas je drugi Bajram je noći su 8 sati kad počne utakmica. I vjerujte da se mi nadamo dobroj pobjedi. Moj trenutni rezultat iz cijele krajine, znači Ljuti Krajišnici, ćemo reći rezultat 2:0 za Bosnu i direkt plasman na Brazil. Znači to je jedno što želimo za današnji dan za muslimane širom BiH, znači da im taj poklon napravljen za bajramski, to je jedan najljepši poklon za BiH, ne samo za BiH, za cijelu dijasporu BiH koja će danas biti najviše dijaspore ovdje. Toliko od mene, predsjednik udruženja Ljuti Krajišnici.